U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, evo s nama su ponovno naša dva šišmiša. Proći ćemo danas novi set vježbi za ljestve da možemo u principu kasnije povezati sa SAQ-om. Dečki će demonstrirati svaki po jednu vježbu. Ako se sjećate, rekli smo da ćemo staviti ispred ljestvi određenih nekakvih 10-ak metara dvije kapice kroz koje ćemo raditi istrčavanje. Mi ćemo to povezati kasnije sa udarcem u zid. Ok, dečki, evo pokazujemo polako prvu vježbu. Može? Polako. Znači ulazim unutra, izlazim van. U svako polje ulazim unutra, izlazim van. Ulazim unutra, izlazim van. Ok. Možeš se vratiti i sad demonstrirati kako to izgleda kad ubrzamo. Nemojte zaboraviti, ruke rade, laktove guram unazad. Ivane, a šake smo rekli da nam idu od džepa pa do ramena. Ok. Vježba broj 2. Može? Polako demonstriramo, znači idemo 3 polja unazad i 1 polje unatrag. Luka sada demonstrira, dakle krenuo je sa desnom nogom. Prvo ide sa desnom i naprijed i prvo ide sa desnom i nazad. Zašto nam je to važno? Pokazat ćemo kasnije kroz sljedeću vježbu. Luka može se vratiti nazad i pokazati kako to izgleda kad ubrzamo. Dobro, sjajno, nemojmo zaboraviti ispravljen trup. Laktovi idu unazad, diži koljena malo jače, super, odlično. Sljedeća vježba, može Ivan, ponovno polako. Znači, isti je zadatak, sada je on krenuo sa lijevom nogom. I sa lijevom nogom ide prvo nazad, i prvo naprijed i prvo natrag. To jest lijeva desna, lijeva desna, lijeva desna. Super, dobro, može se vratiti i demonstrirati kako to izgleda kad ubrzamo. Ruke. Prvo sa lijevom i super. Ok, ovo će se događati. Znači događat će se da se prebrojimo, da krenemo prebrzo. Ukoliko se igraču to često događa, krećemo, još jednom ponavljamo, krećemo skroz polako dok ne ulovimo pravilno kretanje, nakon toga možemo ubrzavati. Ok, prelazimo nakon toga na sljedeću vježbu. Razlog zašto smo rekli da nam je važno da krenemo prvo sa desnom nogom će pokazati sad Luka u sljedećoj vježbi. Ako on kreće sa desnom, može polako. Desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, sa desnom izađem van, zakoračim na lijevu i u prvo sljedeće polje ponovno ulazi desna. Znači sa desnom van, zakoračim na lijevu i u prvo sljedeće polje desna. Ok, vrati se nazad i ajmo sad pokazati kako to izgleda kad ubrzamo. 3 naprijed, 1 nazad, bravo, i desna van. 3 naprijed, 1 nazad i desna van. Sve ok. Bravo, 3 naprijed, 1 nazad, desna van. Obavezno zakoračiti na ovu lijevu nogu nakon što desna izađe van. Ivan će pokazati sad istu stvar na lijevu nogu. Ponovno sad je važno da krene sa lijevom nogom prvo naprijed. Može, polako pokazati, da. Lijeva, desna, lijeva, desna, lijeva, desna. 3 polja naprijed, 1 nazad. Iskoračim na lijevu i zagazim na desnu. Ponovno u sljedeće polje kreće lijeva. Iskoračim, zagazim i u sljedeće polje kreće lijeva. Super, može pokazati kako to izgleda kad ubrzamo. Dobro, super. Ok, prelazimo na sljedeću vježbu, može. Znači ovo nam je vježba koja nam može jako pomoći kada igrači krenu učiti karioku, može dalje. Ok, ovo je pokazano polako, ja ću sad samo navesti 2-3 savjeta koja će pomoći igračima koji prvi put rade ovu vježbu. Dakle, noga koja je bliža ljestvama, u ovom slučaju to je desna, ide u drugo polje. Noga koja je daljnje od ljestvi, to je u ovom slučaju lijeva, ide u ovo polje iza. Dakle, ulazim u polje iza sa daljnjom nogom, znači sa lijevom. Desna preskače, lijeva izlazi ispred. Sad je lijeva bliže ljestvama, znači desna ulazi. Lijeva preskače, desna ide ispred. Sad je lijeva daljnja od ljestvi, znači lijeva ulazi, desna preskače, lijeva ide ispred. Desna ulazi, lijeva preskače, desna ide ispred. Ok, možeš sad pokazati kako to izgleda kad ubrzamo. I automatski radimo
i nogometne segmente. Dobro. Sljedeća vježba pokazat će Ivan, znači na jednoj nozi smo i imam doslovno skokove unutra van, sa desne strane lijevom nogom i sa druge strane će naravno biti suprotnom nogom. Ok, može. Super, hvala ti. Dobro, i zadnje dvije vježbe. Ivan će pokazati sa lijevom nogom, stoji na lijevoj nozi, skače i okreće se u lijevu stranu i svaki put se okreće za 90 stupnjeva. Može pokazati polako. Nije jednostavno, pogotovo mlađim uzrastima, jako teško će biti zadržati ravnotežu. Znači svaki put gleda u suprotnu stranu, bravo, odnosno okreće se za 90 stupnjeva. Sjajno, možeš ti pokazati sa desnom nogom, ideš u desnu. Tako, bravo, sve ok. Polako, uspori. Bravo. Ok, super. Hvala dečki. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim trenicima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.